Dobro dan još jednom svima i zahvaljujem se na dolasku na tiskovnu konferenciju Domovinskog pokreta vezano na temu poskupljenja u Republici Hrvatskoj. Ovih dana svjedočili smo hvaljenju predsjednika vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, kako su evo učinili sve i kako im treba hrvatski narod biti zahvalan, jer su obuzdana inflacija, odnosno porast cijena goriva i da su sad te razine otprilike one koje hrvatski narod može izdržati i s kojima treba biti zadovoljni. Kako bi vam obrazložili malo situaciju i realnost tih izjava i tog trenutka, netom poslije tiskovne ćemo vam podijeliti analitiku cijena goriva u Hrvatskoj, ali i u zemljama u okruženju, iz kojih ćete vidjeti da od 10 zemalja u okruženju Hrvatska ima najskuplje gorivo. Toliko o tome koliko je zapravo ta cijena prihvatljiva hrvatskim građanima, jer dok možda gospodinu Plenkoviću i gospodi koja su visoko na položajima ta cijena i nije nešto značajno, hrvatskim građanima vjerujem svaki put kad se približe benzinskoj postaji pada mrak na oči. To bih vam vrlo jednostavno mogao obrazložiti iz drugog puta. Svjedočili smo ovih dana jednako tako da se vlada hvali sa izrazito dobrim punjenjem državnog proračuna. Pa su se tako pohvalili sa preko 2 milijarde boljim punjenjem državnog proračuna iz aspekta poreza na dodanu vrijednost, a jednako tako svjedočimo i izrazito velikim dobitima HEP-a, državne firme, dakle, koja je glavna, praktično ima monopol u distribuciji električne energije u Republici Hrvatskoj. Već sama ta činjenica bi trebala zvoniti svim hrvatskim građanima i ja ih pozivam da si osvijeste to. Ako se vlada hvali sa rekordnim punjenjem proračuna od strane PDV-a i ako se HEP hvali sa rekordnom dobiti, pitajte se malo odakle je ta dobit i tko to plaća. Tko plaća PDV u ovoj državi? Sa svakom litrom goriva, sa svakom kupljenom namirnicom u Republici Hrvatskoj, mi plaćamo 25% PDV-a, osim povlaštenih stopa 13 ili 5%. Znači, ali u gro proizvoda je 25%. I naprosto činjenica gdje imate jedan ovakav podatak da se u po krize, u po rata, netko hvali sa iznimnom dobiti, ja mislim da vam je poznat naziv kako te ljude nazivamo. Ima jedan epitet, pa ide pridjev, pa ide profiteri. Govorimo dakle o činjenici da se vlada u pol krize hvali da se PDV, prihodi od PDV-a da su narasli preko 2 milijarde kuna. I onda nam na drugoj strani premijer dolazi i o siromašenom narodu govori kako su evo uspjeli zaustaviti cijene goriva, a i tu ćete vidjeti na ovom primjeru gdje smo u odnosu na 10 država koje nas okružuju, složit ćete se i vidjet ćete da po paritetu kupovne moći, po snazi gospodarstva, po BDP-u, Hrvatska je daleko od vodećih zemalja između tih 10. A ipak plaćamo skuplje gorivo. Kao drugu simboliku i jedan na simboličnoj razini vrlo značajan primjer, naravno u oči uskače i upada primjer Mađarske. Toliko u medijima i od strane premijera osporavani premijer Mađarske, odnosno predsjednik Mađarske, gospodin Orban, gdje je cijena zamrznuta na 4,5 kune u odnosu na cijenu Hrvatske. Dakle, 4,5 kune jeftinije gorivo u Mađarskoj za 1/3. Zašto vam ovo govorim? Pa zato što upravo je potpisom ove vlade, potpisom nekada resornog ministra, danas viceguvernera HNB-a, gospodina Tomislava Ćorića, dana dozvola da hrvatska nafta ide prema Mađarskoj. Upravo je gospodin Plenković 2016. obećao hrvatskom narodu, hrvatskoj javnosti vratiti INA-u pod okrilje Republike Hrvatske. Što je od toga napravljeno? Ništa. Tko valja? Valja Plenković, tko ne valja? Ne valja Orban.
Međutim, Mađari plaćaju preko 30% jeftinije gorivo nego što ga plaćamo mi. Mi koji imamo naftu, mi koji smo imali INA-u, nažalost, više nemamo. Vrijeme danas u Hrvatskoj nije za ljude i politike koji su orijentirani ka Briselu i vođenju brige o Briselu i jedino o Briselu i Europskoj uniji. Danas je vrijeme u ovim krizama kada se vodi briga o nacionalnom interesu i o svom narodu. I tu je razlika između ovih dramatičnih pristupa i dramatičnih posljedica po hrvatski narod i hrvatsku državu. Ovo vam govorim iz jedne druge perspektive. Krećući jučer prema Zagrebu iz Vukovara i Slavonije, primijetio sam na putu prema Županju da je ono što smo razgovarali prije pola godine krenila žetva ječma. Rekli smo već tradicionalno, zadnja dekada lipnja ječam, nakon toga odmah 10 dana pšenica. Na današnji dan isprovjeravao sam sa direktorima najvećih tvrtki. Cijena plavog dizela u Hrvatskoj koju oni plaćaju je 9,44. Prošle godine u ovo doba bila je 5,35. Znači, sa ovom cijenom goriva, ne da osiromašujemo naše građane, sve nas, ne da osiromašujemo gospodarstvo i gospodarstvenike koji su nekonkurentni, jer kako će po ovoj cijeni goriva biti konkurenta netko ko živi i vodi poslovanje u Hrvatskoj i u odnosu na kolegu iz Bosne i Hercegovine, Mađarske ili bilo koje druge države, Slovenije i tako dalje. I treće, isto nosim kao jednu novost, ali tužnu novost, možda nesvjesni ovdje u Zagrebu, krenio je treći val iseljavanja ljudi. Dakle, ostaci ostataka nas napuštaju, jer je standard života pao, cijene su ošle gore. Ovih 4% s kojima se hvali premijer, porasta mirovina, pomoći prosvjetarima, javnim državnim službama, je zapravo pomoć iz ovih 2 i nešto milijarde koje smo uplatili u državni proračun. Dakle, svi smo mi svjesni da živimo puno lošije nego što smo živjeli prije mjeseci dva, da ne spominjem prije pola godine, i jedino što u ovom trenutku je poruka, jedino što je odgovorno za napraviti, jedino što bi svaki državnik koji iole ima domovinskog promišljanja u sebi napravio, vratio cijene energenata na predinflatorno razdoblje. Znači, jedino što je normalno, vratiti cijene na one početne pozicije koje su bile. Popustite, gospodo, previše ste stegli kad govorite o preko 2 milijarde bolje punjenja iz aspekta PDV-a državnog proračuna, kad govorite o dobiti HEP-a, previše ste stegli. Ne slušate gospodarstvenike, ne slušate da su u drugim državama cijene električne energije za gospodarstvo i građane izjednačene, ako čak ne i povoljnije za gospodarstvenike. Vodite populističku politiku gdje pokušavate se dopasti biračima, a zapravo uveli ste nas u jednu spiralu propasti, spiralu koja je najočitija u ruralnim dijelovima Republike Hrvatske, spiralu koja sad već poprima obrise iz kojih više nema povratka. Vrlo su jednostavna rješenja i vrlo su jasni i prozaični razlozi zašto se to događa i čija je to odgovornost. Isključivo vlada Andreja Plenkovića.